Dobar dan i dobrodošli na predavanje u svom komisiji kulture pod naslovom Machiavelli za Felice. Veliko mi je zadovoljstvo vidjeti vas u ovako velikom broju i želim vam u ime studenta čestitati što ste došli prisustvovati ovom jako zanimljivom predavanju. Isto tako velika mi je čast pozdraviti naših današnjih gosta, docenta sa Filozofskog fakulteta, dr. Ivu Raspudića, te mu zahvaliti što se odazvao našem pozivu da održi ovo predavanje kod nas. Molim ja, prezim. Danas ćemo govoriti o Nikolu Machiavelliju, tko je on bio, te kako je na jedno njegovo djelo, da ne sastavlja autora koji je živio i djelovao prije 500 godina, može i dan danas biti poučen. Dotaknut ćemo se i teme prisutnosti makijavelizma u današnjoj politici, te ćemo govoriti i o odnosu između morala i politike, te cilja i sredstva. Tako da, nadam se osobno poslije izlaganja našeg predavača da će biti pitanje, da će biti žustra, ali konstruktivna diskusija, i tako da pripremite sva pitanja. Puno vam hvala. Nadam se da se čujemo, da razumijemo. Pitao sam se zašto ne bi vama držao ovo što
držim svojim studentima ili što ću sada na proljeće držati na doktorskom studiju filmova književnosti i izvedbenih umjetnosti. Držim jedan kolegij filozofija u Italiji gdje između ostalo govorim i o Machiavelliju. Ovo je nešto što se tiče i vas i što mislim da vam može biti zanimljivo i korisno u sagledavanju svijeta, pogotovo oni koji se zanimaju za politiku. Nekako incidencija je da se dogodilo da ovako je jedna ljubica da se poklopila. Naime, Machiavellijevo najpoznatije dijelo koje je u italijanskom originalu nosi naslov I Principe, kod nas se prevodi kao Vladar, je objavljeno prije točno 500 godina, 1513. godine. Znači, nema baš iskustva sa ovako velikom poranom, ali nadam se da će se vidjeti. Da se vidi. Vidite. Dobro. Machiavelli je rođen 1469. godine u Firenci, umro je 1527. Za stvaralačkom vrhuncu bio je točno prije 500 godina. Ovo je vrijeme renesanse i kao nekako okvirno smještanje renesanse uzimamo od sredine 15. do sredine 16. stoljeća. Ajde, od prilike negdje od 1450. do 1550. u umjetnosti, s tim da svojim studentima uvijek govorimo da ove klasifikacijske kategorije, kao što je, ne znam, renesansa, manjerizam, barok, romantizam, ono se uzme tek un grano salis, to su jedne kategorije koje su izmislili teoretičari, kako bi to mnoštvo tekstova na neki način posložili i klasificirali. Renesansa je ključno razdoblje za razumijevanje i današnjeg, uvjetno rečeno, zapadnog društva i zapadnog modela demokracije, stoga se uvidi u same početke jako dragocijeni da bi se razumjelo i stanje danas Machiavellija se smatra utemeljiteljem filozofije politike kao autonomnog područja. Zašto? Zato što je on prvi koji promatra politiku odvojeno od morala. Ne da bi on bio nemoralan, da bi on propagirao nekakve loše vrijednosti, nego on je amoralan ili imoralan, to jest ostavlja moral po strani, i prvi promatra područje politike i zakonitosti koji unutar njega vlada ima empirijski, ne obazirujući se na to da li će tehnologija vlasti koju on proučava i poučava vladara biti korištena za dobre ili loše cilje. Firenca je bio ključni grad italijanske renesanse i najznačajniji grad, pa rekao bih, u svijetu tog vremena. Moderno bankarstvo s kojim svi danas imamo posla nastaje u Firenci. Sama riječ banka dolazi od banka, klupa, to je ta klupa na kojoj se vrši novčane transakcije. Veliki vladar tog vremena rane renesanse bio je Lorenzo Veličanstveni, Lorenzo il Magnifico, i to je bilo zlatno doba grada Firenze, govorimo o drugoj polovici 15. stoljeća. Međutim, nakon Lorenzove smrti 1492. godine počinje politička propast Firenze i nastaje jedno kaotično stanje. Pa možemo vjerojatno usporediti sa stanjem na zapadu danas, jer je potpune konfuzije u kojoj se u Firenci kao glavna politička snaga nameće jedan svećenik koji se zvao Girolamo Savonarola, koji propovijeda da je kraj svijeta blizu, jeli kritizira iskvarene vladare, prije svega obitelj Medici, koji nakon Lorenza nisu više imali tako snažnog i sposobnog vladara. Uglavnom, u svim tim trenutcima koji nastaju u gradu, Savonarola preuzima vlast. 1494. godine obitelj Medici i dotadašnji vladari Firence su protjerani iz grada i proglašena je republika. Zašto vam sve govorim? U to vrijeme Machiavelli je u ranim 20. godinama, znači otprilike ima godina kao što vi koliko vidim imate danas. I svjedočuje svojim očima što znači nered, što znači nedostatak jakog vladara i što znači biti nenaoružan i prorok. Naime, nakon svih tih peripetija na kraju se situacija okreće protiv Savonarole i praktično su ga njegovi
1498. godine osudili i spalili na Lovači. Tu Makeveni izvodi svoj ključni uvid, a to je da nenaoružani proroci stradaju, a da samo naoružani proroci pobjeđuju. Prebačeno na politiku danas, možete vi biti najmoralniji, najpametniji, najčestitiji, međutim, ako nemate moći, tad je to bio mač. Vojna sila, danas su to energije, financije i ostalo, nećete napraviti ništa. Imamo, recimo, primjera Vlada Gotovac, naš veliki pjesnik i intelektualac, koji je bio briljantan u intelektualnom smislu, ali politički je bio potpuni diletant upravo zato što je bio nenaoružan, pod navodnicima, prorok. Republika će potrajati sve do 1512. godine, kada će se uz pomoć Španjolaca, Medici vratiti na vlast u Firenci. E sad, Machiavelli ulazi u politički život Firenze iste godine kada je spaljen Savonarola 1498. godine i obnaša jednu vrlo važnu funkciju u gradu državnog tajnika. Bio jedan od ključnih ljudi u gradu i počinje provoditi neke reforme. Recimo, jedna od ključnih stvari kojima on bio opsjednut i zbog čega ga se smatra jednim od utemeljitelja također vojne znanosti, a što se može primijeniti, kažem, na današnju politiku, naravno, kontekstu, on je bio veliki protivnik plaćeničkih vojska. Jer tada neke državice na području Italije su imali narodne vojske, a neki su plaćali drugima, imali su novac, nisu imali vojsku, ali ako bi zaradili recimo sa susjedima, platili bi profesionalno plaćeničku vojsku da se bori za njihovu stvar. Sad, Machiavelli se silno protivio plaćeničkoj vojsci, tvrdeći da je ona sklona izdaji, ucijeni i slično, i da bi Firenca morala imati svoju narodnu vojsku. Jer je to uspio napraviti 1506. godine, ta vojska je u startu imala neke uspjehe, međutim, to nije bilo dovoljno 1512. godine da se odupre španjolskom oružju. Španjolska je tad bila velesila u usponu koja je osvojila Firencu, srušila republiku i vratila Medici na vlast. Zanimljivo je da je tu španjolsku vojsku predvodio Giovanni dei Medici, koji će kasnije postati papa Leo X. Naime, bilo se to vremena kad su se pape bavile puno širim stvarima nego što je bio slučaj danas. Nakon pada Republike, Machiavelli kao važan funkcioner u Republici je odmah smijenjen, platio je novčanu kaznu, a kasnije, nakon je uspjelo pokušaja jednog ustanka, u kojem on je izravno sudjelovao i bio osumnjičen, je bio podvrgnut u torturi, i prisilje živjeti na svom malom imanju u okolici Firenze. E sad, zamislite šok čovjeka koji godinama, koji ima golemu strast za politiku, bavi se politikom na važnoj funkciji, a onda ga se odjednom potpuno marginalizira, prisilje živjeti tamo na selu. Što radi? On piše. Tada je napisao Vladara, jer tu svoju političku strast i frustraciju kanalizirao kroz pisanje. Umeđu vremenu je nastojao približiti se novom vlastnim Medićima, između ostalog vladar i principe posvetio Lorencu II. Mediciju, međutim, nije imao nekog osobitog uspjeha. Kasnije su mu povjerili samo neke male zadaće, recimo 1512. kardinal Giulio dei Medici je naručio Machiavellija povijest Firenze koju je on napisao, a kasnije su ga 1525. angažirao neku malu komisiju za popravljanje gradskih zidina, potpuno marginalni posao. Ironija sudbine je da 1527. dolazi ponovno do ustanka, Medici su protjerani iz Firence, vrlo brzo se poslije vratila u tom trenutku, su protjerani, proglašena republika. I Sirotin Machiavelli je mislio, evo sad su se vratili moji i on se obraća tim novim republikanskim vlastima sa zahtjevom da se vrati na funkciju tog državnog tajnika, međutim oni su ga odbili upravo zato što se nastojao među vremenom dodvoriti Medicima. Ogorčeni slomljeni tim ponovnim neuspjehom, umire iste godine 1527. Vladar je objavljen postupno 1532. godine i vrlo brzo je naišao na žestoke reakcije. Crkva će ga staviti na indeks zabranjenih knjiga, a knjiga će imati, kako bih rekao, tu neku zlu famu do današnjih dana. Brojni su vladari od tog vremena renesanse pa do totalitarizama 20. stoljeća za koje se tvrdilo da su došli u odmarajuću državu Machiavellijevog vladara, između ostalo uključujući Mussolinija i Stalina i sl. Nisam siguran je li neko jedno od naših današnjih drži to uzglavlje, ovo je hrvatsko izdanje. Znate, već je od
palijanskog, zato što bi hrvatski jezik bio manje sintetičan, nego zato što su tu i njegova ostala politička djela. No idemo na samu stvar. Njega je zanimala uređena država, jer je odrastao vrijeme nakon smrti Lorenca, veličanstvenog vrijeme kaosa, stalnih vojnih prevrata, slabljenja Italije i u Italiji sve jači bio utjecaj stranaca. Kasnije se to i dogodilo, kako praviš u Italiji biti veliki dio pod Španjolcima, dio pod Francuzima, kasnije Austrijancima, i tek 1860. će se zemlja osloboditi i konačno ujediniti. Machiavellijeva politička filozofija je znanstvena i empirijska. Što to znači? Znači da se temelji na iskustvu. On je anti-utopist. Imamo i u to vrijeme, a i kasnije, autore koji su pisali o savršenim državama. Kako bi savršena država trebala izgledati? Jedan od poznatih Italijana, Tommaso Campanella, koji je napisao knjigu Grad sunce. E sad, za razliku od tih autora utopija, a utopija dolazi od grčkog utopos. Topos je mjesto, a u je negacija grčkog. Utopos je ne mjesto. Znači, utopija je mjesto kojeg nema, zamišljena idealna zajednica, ali koja u biti služi da bi se kritiziralo sadašnje stanje i da bi se postavio nekakav ideal prema kojem treba ići. E sad, za razliku od tih autora koji su opisivali idealne zajednice, Machiavelli kaže da to njega ne zanima, nego on skreće svoj pogled prema nečemu što on naziva talijanski realtà effettuale, a to je zbiljska stvarnost, ono što stvarno jeste. Koliko god nam to volno bilo i koliko god te istine bile skandalozne, on promatra stvari kakve jesu. Kaže ovako. Ostaje nam da vidimo na koji način mora vladar postupati s podanicima i s prijateljima. Znam da su mnogi o tome pisali, pa se bojim da me netko, kad se i toga lača, ne uzme za preuzeta čovjeka. Osobito zato što se u toj stvari udaljujem od savjeta koje su drugi tamo. Ali namjera mi je da napiše nešto korisno po onoga koji će razumjeti, pa mi se činilo da je mnogo doličnije držati se zbiljske istine stvari nego njezina prijatelja. Mnogi su zamišljali republike i monarhije za koje se nije nikada ni vidjelo ni čulo da su odista postojali, jer to su utopije. Od toga kako se živi, do toga kako bi valjalo živjeti, toliko je daleko da onaj koji zanemaruje ono što se radi zbog onoga što bi se imalo raditi, prije da nastoji oko svoje propasti nego li oko države. Među tolikima koji nisu dobri, mora propasti čovjek koji hoće da u svemu postupa kako je dobro. Stoga vladar koji želi opstati mora nužno naučiti da ne bude dobro, pa se toga držati ili od toga odstupati već prema potrebi. Znači, nije da on ne bi želio biti dobar, ali su ljudi zli pokvareni i ako među pokvarenjacima postupaš kao dobar možno propadaš, što se dogodilo samo narodu, ne narušavom problemu. Da bi se shvatila ta njegova koncepcija, važna je Machiavellijevo poimanje čovjeka. Za njega je čovjek po prirodi zao. Ljudi su pokvareni. Sasvim drugačije od onoga što će kasnije govoriti Rousseau koji govori o dobrom divljaku, da je čovjek u prirodnom stanju, znači sam po sebi da je dobar, nesebičan i slično, ali da ga loše društveno uređenje nepravedno kvari. On polazi od drugačijeg stanovišta. Čovjek je zao i pokvaren, a zakon i države služe da koliko toliko ljudske odnose urede i da tu zločin čovjekovu zakon i potisnu, da se ne bi međusobno poklali uništi. Kaže Machiavelli ovako za čovjeka, jer u ljudima se općenito može reći ovo, nezahvalni su, nepouzdani, prijetvorni, hindeni, klone se opasnosti i pohlepni su za dobitkom. Ako im dobro učiniš, uz tebe su, nude ti krv svoju i mutak, život, djecu, kako sam to već kazao, kad je potreba daleko, no kad se nevolja primakne, ali oni danas se šare i tako, imao sam sreće.
Znači, to je nešto što je zapalo sudbinski i što neoci imaju. To je fokus. E sad, ove dvije stvari određuju ishod političkog djelovanja i povijesnih događaja, što će se i kako dogoditi. Znači, tu je vrlina i snaga, sposobnost vladara, onoga koji djeluje, a fortuna je sreća sudbina i slučaj. Fortuna je skup zemaljskih i povijesnih okolnosti, prilika da se pokaže izvrsnost. Povijest nastaje kao rezultat međudjelovanja vrline i fortune, sreće i okolnosti i konteksta koji. Ako izvrsta je prigoda, vrlina se ne može iskazati. Naprimjer, ako je hrvatski narod imao državno stoljeće, imao je svijest o vlastnoj zasebnosti, imao se u vijeku u državu, ali prolazila su stoljeća kada je bio niz države. Vjerojatno je bilo ljudi koji su imali sposobnost organizirati i stvoriti državu, međutim nije bilo prave prigode, nije bilo međunarodnih okolnosti. S druge strane, moguće su situacije gdje se stvore okolnosti, gdje je fortuna sklona, ali nedostaje vrlina, nedostaje već tu. Nema osobe koja priliku može iskoristiti, onda prilika propada, nikada se ne realizira u povijest. Recimo, početkom 90. se konačno stvorilo povoljne međunarodne okolnosti, propasti komunizma, propasti istočnog bloka, kulturnog karata, raspadanje Jugoslavije, stvorila se prilika da se konačno stvori samostalna hrvatska država. Bio je vladar kome možemo sad pripisivati pozitivne i negativne osobine, ali koji je očito bio dovoljno sposoban da iskoristi tu povijesnu priliku da se stvari izorganizira, da se država stvori. I biti sve povijesne situacije nastaju na taj način. Nismo 100% determinirani spletom okolnosti, ali isto tako nije niko supermen da može takav kakav jest napraviti što hoće, bez obzira na to postoje okolnosti. Razumite? On kaže otprilike ovako, da fortuna određuje polovicu, a drugu polovicu određuje vrlina, to da li je vladar sposoban iskoristiti prigodu ili ne. Važno je, kaže, da vladar mijenja način djelovanja istom brzinom kojom se mijenja kontekst. Nema univerzalnih pravila. Nekada treba malo mekše, nekada malo tvrđe. Ako u vremenima kada treba mekše postupate tvrdo, propadate. Jer se to vidi kao pretjeravanje, mislim pretjerivanje. Isto tako ako ste preblagi u situacijama kad treba čvršća ruka, također propadate. Vlada mora pratiti stalno razvoj situacije i konteksta, ne može se uljuljkivati u nekakav recept koji uvijek primijeni, nego se treba postupati u skladu s vremenom. Ne znam, on kaže ovako, Lorenzo de Medici je razorušao narod da bi zadržao Firencu. A kaže Giovanni Bentivoglio da bi zadržao Bolonju i naoružao narod. Zašto? U situaciji Lorenza de Medici, a vjerojatno bi narod podigao ustanke protiv njega i pomogao osvajačima zvana, dok je u drugom slučaju narod bio odatma naoružao narod i bio dodatna snaga. Zapamtite, znači, kod Machiavellija da fortuna, sreća, sudbina, slučaj, kako hoćete, određuje pola, a mi određujemo drugu polovicu. On ovu fortunu uspoređuje s rijekom. Rijeka za poplava pokazuje svu svoju snagu i ruši, ali drugačije ruši tamo gdje nema nasipa, a ipak manju štetu čini tamo i kada je nepovoljna gdje su ranije izgrađeni nekakvi nasipi, pa je koliko toliko usiljeno. Tako, od ove rasprave o fortuni daje sljedeći savjet. Unaprijed se ispričavam damama u publici, ali uzimte u obzir da je ovo napisano prije 500 godina, znam da ne bi drugačije. Da zaključim, ako se sreća mijenja, a ljudi uporno ostaju pri svojoj naravi, sretni su dok se to dvoje slaže. No čim se prestanu slagati, nesretni su. E sad, postavlja se pitanje, kad nismo sigurni trebali djelovati žešće ili mjerenije, kako postupiti, onda je ovaj sad. Ja pak smatram da je bolje biti naprasit nego obziran. Jer sreća je žena, pa je moraš tući i krotiti.
I vidi se kako se ona prije pokorava naprasitima nego obzirima koji u svemu postupaju hladno. Sreća je, kako rekao smo, žena, pa je uvijek prijateljica mladih ljudi jer su bezobzirni, žešći i s više osamljenosti za promijene. Uglavnom savjet i u politici, pa i u nekom svakodnevnom životu. Ako niste sigurni, ne možete do kraja shvatiti splet okolnosti, pa zaključiti trebalo postupiti žešće ili obzirnije, postupite žešće. Veća je vjerojatnoća da ćete povučiti uspjeh. To je činio Cezare Borgia, treba djelovati odlučno. Dakle, Veli kaže da vladar ne smije dozvoljavati nered i popuštati kako bi se izbjegao rat. Jer se rat, kaže, time neće izbjeći, već samo odvoditi na vlastnu štetu. U životu, ako vidite da vas neko kinji, da vas voci, a vi malo popuštate, sve ćete kao firu i to odmah razrešite situaciju. Što kaže Rambam Amadeus šakom u glavu u ovoj pjesmi. Jer će rat nužno nastupiti, a bolje je da to razriješite odmah nego da odgađate, poslije možete biti samo u lošoj poziciji. Evo jedne primjene općeg političkog uvida i na međuljudske svakodnevne odnose. Makele mi daje još jedno jako zanimljivo opće pravilo. Kaže ovako, ovo će malo primijeniti na ovu HDZ-u što se događa u zadnjih vremena. Govori o tome kako se Francuzi ne razumiju državne poslove i kaže ovo. Jer da se razumiju, ne bi dopustili crkvi, u smislu crkvene države, da se dočepa tolike moći. Iz iskustva znamo da je Francuska uzrok moći crkve i Španjolske u Italiji, a da je njihova moć uzrok propasti Francuski. Iz toga se može izvući općenito pravilo koje ne vara nikada ili rijetko. Propada onaj koji je uzrokom nečije moći. On je tu moć izgradio ili trudom ili snagom. I na jedno i na drugo kimnim okom gleda onaj koji je postao moć. To je ono pomozi se rodima svoje sramotu. I što radi cilju kad dođe na vlast ili oca. Znači, postavite nekog u poziciju moći, taj će vas sigurno srediti u Makijaveli. Jer će kimnim okom gledati na to. Postavi Sanader Jadranku Kosor, poslije kad se misli ovo je ono, nije sad neki veliki igrač, stavit će nju na čelo HDZ-a, pa će vam ono moći manipulirati, što je Jadranka odmah bez listi. Jadranka dovede Karamarka, šta Karamarko radi, slisti Jadranka. Ovo vam je vrlo zanimljivo pravilo i političko i životno. I doista je nevjerojatno da provodite malo primjere iz povijesti, tradije i suvremene, to je tako. Znači, zapamtite, propada onaj koji je uzrok nečije moći. Od toga koji je doveo u situaciju moći, moći da je. On će vas srediti. Kad ovo malo sagledamo, ima smisla zašto govoriti o nekom tipu koji je prije 500 godina dovoljno stvari. Vidite da se neke stvari ne vidimo. Narod je, kaže Makijaveli, lako nešto uvjeriti, ali ga je teško zadržati u tom uvjerenju. Zato, kaže, treba napraviti takav ustroj da kad ljudi više ne vjeruju, da ih se može natjerati da vjeruju sigurno. To diktature rade, jer sve nekakve revolucije, veliki osloboditelji, vrlo brzo nastoje napraviti snažan državni aparat, kad ljudi napusti taj zanos, kad vidite da ovi nisu ništa bolje od onih koji smo slušali, te da ih onda možeš silom držati uvjerenje. Zanimljivo je njegovo razmatranje potrebe okrutnosti. Kako raditi okrutnost? Današnjim rječnikom, kako raditi nepopularne mjere? A u vrijeme smo krize i recesije, kad većina evropskih vlada mora koristiti te nepopularne mjere, kao što su rezanje, potrošnje, povećanje poreza, smanjivanje nekih prava i sl. Kaže Makijaveli ovako, tu isto postoje neka zanimljiva, opće primjenjiva pravila. Oko okrutnih dijela. Kaže ovako, da ta primjena okrutnosti ovisi o tome jesu li okrutna dijela upotrebljavana dobro ili loše. Dobro upotrebljena
primjereni, ako se zlu može kazati da je dobro, mogu se nazvati ona koja se čine na jedno. Znači, odjedno treba uraditi to okrutno i ta nepopularna djela. Iz nužde da se čovjek osigura, pa ih više ne ponavlja, nego i što je moguće više obraća na korist povrnika. To nova vlast nije shvatila. Kad su došli na vlast, prije koliko je sad već to godine, mjeseci, ako se sve morate rezati plaću, ako se povećavati porezi i ostalo. To je trebalo sve kao sjekirom srezati odmah odjedno. A ne nacvariti malo pomalo pa to protegnuti, jer ljudima se puno manje boli kad vas neko capne održe odjedno, nego kad vas kroz duže razdoblje puno malo cvara. Ali evo, očito nisu čitali materijal. Vraćamo se na tekst. Loše upotrebljena jesu ona koja su u početku malobrojna, ta djela okrutnosti, prevedemo na današnji govor nepopularne mjere, znači koja su u početku malobrojna, pa s vremenom sve više rastu umjesto da opadaju. Oni koji se drže prvog načina mogu se s Bogom i ljudima na neki način izmiriti, kako je to bio slučaj sa Agatokom, daje povijesne primjere, što se onih drugih tiče, nemoguće da se drže. Iz toga valja izvesti zaključak. Zavojevač mora u času kad zaposjeda državu dobro razmisliti o svim nasiljima koja su mu neizbježna i počiniti ih sve odjednom. Da ih ne bi danovice morao obnavljati, te da uzmogne ne obnavljući ih, uviti pouzdanje ljudi i privezati ih u zasebno dočinstvo. Drugačije postupa, bilo i straha, bilo poradi loša savjeta, prisiljene neprestano držati nož u ruci. Ne može se nikada osloniti na svoje podanike, jer ni oni njemu ne mogu vjerovati zbog neprestanih i svakodnevnih nasilja njega. Nasilja valja činiti u jedan mah, tako da manje bole, jer se slabije osjećaju. Dobročinstva pak postepeno da se bolje učinu. Znači, režite na početku, neće niko tražiti nove izbore nakon 2 mjeseca. Evo, organizirate stranku Ferovaca, osvajate vlast u Hrvatskoj. Sve što mislite režati za tim nepopularno, prvo 2 mjeseca skenirajte kako je stanje. Odrežite sve odmah, a onda ovo je pozitivno. Naravno, ugodite i to pomalo, mrkvicu pomalo dajte, tako da se mrkvica rastegne, a šta? Odjedno. A prije svega mora vlada živjeti sa svojim podanicima tako da ga nikakav loš i dobar događaj ne može navesti da mijenja svoje države. Jer kad u nevolji skoči nužda za vrat, kasno ti je činiti zlo. Dobro pak što ga činiš, ne donosi ti koristi, jer ljudi smatraju da ga činiš iz nužde. Pa ti znam, nitko neće biti sam. Vladar je važno imati narod na svojoj strani, inače u teškim vremenima nema spasa. Ovo vam sve skupa zvuči preokupno, ali tada javno vrijeme u današnjem smislu nije postojano. Danas je, građani su aktivni, imamo medije, ipak se provode izbori, tako da je puno veći utjecaj na njega, je važno imati na svojoj strani. Kaže Makiavelli ovako, onaj koji je došao do vladavine zahvaljujući potpori velikaša, teže se održava na vlasti od onoga koji je za vladu zbogoć naravno. Vladar uvijek mora biti spreman za rat. Kaže Makiavelli. Vladar, dakle, ne smije imati druge brige i druge misli, niti se ičim drugim baviti dok je rat, vojnim pravilima i stegom, jer je to jedino zvanje koje dolikuje zapovjednicima, a njegova je moć tolika da ne samo podržava one koji su se kao vladari rodili, nego često puta običnim građanima pomaže da se poklone do te časti. S druge strane, vidimo da su vladari, kad su više mislili na zabave nego li na oružje, ubili državu. Prvi razlog s kojeg ćeš državu izgubiti je zapuštanje ratnog umijeća, dok je prvi uvjet da državu stečeš iskustvo u tom umijeću. Prevedite danas ovo što je tad, kažem, bio brutalni rat u rat medijski i ideološki vrijednosti i tako dalje. Kad se vlada, u smislu politička klasa, prepušta produkciji, užicima i ostalo, a manje se misli na ovaj fight, kažem, danas je to više medijsko idejni, nužno problem. Ništa ne podiže ugled vladara po Makiaveliju toliko koliko znameniti pothvati i junačka djela. Između ostalo, vladaru Makiaveli savjetuje kako određen dio godine narod treba držati zabavljeni, kako on kaže, orfeste espetacle.
zabava ovaj spektakl. To je još znamo od antičkih vremena kruha i igara. Zanimljiv još jedan savjet koji se tiče ovih nepopularnih mjera. Kaže ovako, nepopularne mjere treba prepustiti drugima da ih provode, a uvode treba provoditi vladar sam. Dakle, pusti Čačića ili Linića da javno obznanjuje povećanje poreza, rezanja, štede i ostalo, a kad treba neke, ne znam, vraćanje porodiljnih naknada ili neko negdje povećanje i izgradnje, ovo što je pozitivno, to sam vladar neka prijeći. A ove loše stvari neka njegovi ministri od izgledu rade. To je isto dobar način da se zadrži, kako bih rekao, naklonost podanika. Opravdavajući ovaj savjet, sad se opet vraćam zašto ne držati zadanje Makijavelija. Kaže ovako, kad bi svi ljudi bili dobri, ovaj savjet ne bi bio dobar, a to je da se ne drži zadana riječ kada koriste. No jer su ljudi opaki i ne bi oni držali vjeru što je tebi zadanoše, ne moraš je niti držati prema njima. Osim toga, nikad vladarima nije ponestalo valjanih razloga da opravdaju svoju vjeru. Uzmite predizborne programe bilo koje vladajuće strane. Nemojte podnosno da je u svijetu danas. Pa što se obećao predizbornom programu, a što se radi kasnije po političkoj klasi drži za ovo što se čini okrutno u pojedinačnim činima za uzimanje vlasti, evo sad malo da branim Makijavelija s moralnog stanovišta, dugoročno možda može donijeti veći problem. A po njemu je najveće zlo nered i kaos u zajednici, a dobro je red. Kaže ovako, ne smije se dakle vladar osvrtati na to što je ozloglašen zbog okrutnosti. Ako hoće da uzdrži podanike u jedinstvu i okrutnosti. Jer će s malo primjera okrutnosti biti milosrdniji od onih koji zbog velikih milosrđa dopuštaju stvaranje nereda. A nered je onda rađa i u vojstvu koja je plaćena. Te zlodjela obično pogađaju čitave skupine ljudi dok osobe koje dolaze od vladara u jedinice. Znači, vladar će morati biti okrutan, u to vrijeme se smicalo da se niti niče da se funkcija. Pretrpit će ta manjina štetu da bi se uspostavio poredak od kojeg će onda većina imati korist. Jer nered je kaos, od njega poznate trpe svi. Jako je zanimljiv način na koji je, ovdje ćemo se privoditi kraju, ali malo da je porazgovaramo o ovome što smo čuli, je način na koji Makijaveli prije više od 500 godina govori o imidžu javnosti. PR, jer danas je to čitava znanost, danas se o tome pišu doktorati, naše kolegi o tome kako je, kako ispasti u očima ljudi bolji nego što jesi. Kaže ovako. Morate dakle znati da postoje dva načina borbe, zakonima i silom. Prvi je način svojstven čovjeku, drugi život. No kako prvi način često puta nije dovoljan, valja se utjecati i drugom. Stoga je nužno da se vladar zna dobro poslužiti i ljudskim i životinskim svojstvima. E sad, ova životinska svojstva su ona koja smo čuli, to je ovaj odnos između lukavost i silnost, lisica i lav, to ćemo sada preskočiti da ne ponavljam. Kaže tako, ko se bolje znao služiti lisičim svojstvima, bolje je prošao. Samo je nužno da znaš dobro prikriti to svojstvo i da budeš velik hinac, onaj koji hini koji je pretvoran i licenjer. A ljudi su toliko glupi i toliko se pokoravaju nužni kada dođe, da će onaj koji vara uvijek naći nekoga tko će se dati prevariti. Od svježih primjera neću da šutke prijeđem preko jednog. Aleksandar VI, papa Borđa, nije ništa drugo radio ni ništa drugo smišljao doli to kako će varati ljude. I uvijek je nalazio ljude
student na kojima će izvoditi primjer. Nije bilo čovjeka koji bi s većom uvjerljivošću nešto tvrdio, koji bi se više kleo i preklinao da će nešto učiniti, a onda to ne izvršavao. Ipak su mu prijevare uvijek uspijevale, jer je dobro poznavao narav ljudsku. Vladaru, dakle, nije nužno da posjeduje sve navedene osobine, pozitivne osobine koje radi navodi, ali je itekako nužno da se drugima čini da ih ima. Dapače, usudit ću se kazati i to da su mu štete ako ih ima i uvijek ih se drži, a korisne ako se čini da ih ima. Isto je tako kad se čini da si milosrdan, da si tvrda vjera čovječa, iskreno pobožan, odnosno kad jesi takav. Ali moraš imati takav duh da u potrebi mogneš i znadeš okrenuti obratnu stranu. To valja shvatiti ovako, kaže na tebe. Vladar, a na vlasti to novi vladar, ne može slušati svega onoga zbog čega ljude smatraju za dobre. Jer je da bi održao vlast, vrlo često primora raditi protiv onoga što nam zapovjeda vjernost, milosrđe, čovječnost i vjera. Stoga on mora imati duh sposoban da se okrene već prema tome kako mu to nalaže vjetar varljive sreće i neprestana promjenjivost okolnosti. Okrenu se prema kako fortuna nalaže. Ne smije se, kako već gore rekoh, ako može udaljavati od dobra, ali mora znati i zagaziti u zlo, u njenu prisilu. To je ključni savjet za održavanje vlasti. Prema tome, vladar se mora dobro paziti da nikad ne izosti ništa što nije puno navedenih pet osobina. Kad ga gledaš i slušaš, mora ti se učiniti kao utjelovljeno milosrđe, vjernost, iskrenost, čovječnost i pobožnost. Kad gledaš na televiziji, na radiju, kako je čovječe se kaže. I nema ničega što bi vladaru bilo potrebnije nego da se čini da ima navedene osobine. Jer ljudi općenito više vjeruju očima nego li rukama. Jer svima je dano da vide, rijetkima da čuju. Svatko vidi ono što hiniš, rijetki znaju cijeniti što jesi. A i ti malobrojni ne usuđuju se suprotstavljati mišljenju mnogih kada ih brani veličanstvo države. I napokon u dijelima svih ljudi, a navlastito vladara, kod kojih nema priziva i suda, gleda se na svrhu. Sad opet dolazimo na svrhu, cilj i sredstvo. Nekad, dakle, vladar pazi na to da pobjeđuje i da održi državu. Sredstva će se uvijek smatrati kao časna i svatko će ih hvaliti. Jer svijetina se zanosi prividom i uspjehom same stvari, a na svijetu i nema drugo od svijetine. Osim toga, oni malobrojni nemaju važnosti ako se većina oslanja na vlast. Jedan vladar našeg vremena, nije dobro spominjati mu imena, propovjeda samo mir i vjernost, a najveći im je neprijatelj. A jedno i drugo, da ga se držao, više bi mu puta upropastilo i ugledati državu. Znači, hiniti da je dobar, a biti spreman postupati s njim. Za kraj, još ću reći samo nešto kratko prije diskusije o Hadamovoj politici. Lenin, koji je sigurno čitao Machiavellija i kod kojeg možete naći korisnog savjeta, to kaže kao čovjek koji je iznimno daleko od bilo kakvog marksizma, tamo i leninizma, Lenin je rekao da je bit svake politike kadrovska politika. Tako, ako vidite na uzoru nekog komentara, pogledajte kakvi se ljudi okružio i to će vam odmah reći ima li od toga svega i šta je ili nema majke. Machiavelli slično kaže ovako. Prvi se sud o umu nekog vladara stvara prema ljudima koji ga okružuju. Ako su sposobni i privrženi, slovit će uvijek kao uman čovjek. Jer je znao otkriti njihovu sposobnost i uzdržati njihovu privrženost. Nisu li takvi, uvijek se o njemu može stvoriti loš sud. Jer mi je prva greška bio taj izbor. Dakle, bit politike je kadarska politika. Najbolji način da se vladar obrani od laskanja, ako ljudi shvate da ga ne vrijeđaju govoreći mu istinu. A opet, kad svatko može kazati istinu vladaru, obara ugled pred drugima. Ovdje je bila u to vrijeme važna institucija dvorske lutke. Dvorska luda je kao u šali mogao reći vladaru ono što niko drugi nije smio reći. Problem vladara općenito je što žive u izoliranom svijetu, što u jednom trenutku, ako nemaju prave iskrene savjetnike koje će poslušati, izgube ono sa stvarnošću, oni mu govore, uljuljkuju ga u nečemu što nije tako. Recimo, imao ste primjer, pogledajte ovo na YouTube, vrlo zanimljiv je pad režima Čaušeskog u Rumunjskoj.
već pada komunizam, on na trgu glavnom Bukureštu kao skup neki organizira svoj pristaša i što mu vjerovali da tako uzvika sad će pušta govor, on izađe na, na balkon i njegu počinu zmišljati nakon toliko godina diktatura. I on ne vjeruje što se događa, spunjenost na njegovom licu, to je lom svjetova, svijeta, kako on misli da je spunjena ono što su govorili i stvarnosti. Dakle, nužno je da vlada ima ono koji će mu reći istinu, ali mu ne smije ga se kritizirati i govoriti mu lice pred svima jer mu to narušio ugled. Kaže Makiaveli dalje, evo općenita pravila koje neće slagati. Vladar koji sam po sebi nije mudar, ne može biti dobar savjetnik. Čak i ako se putnim slučajem prepusti jednom čovjeku da ga u svemu vodi, a taj ne neobično razmatiti. Ovo naizmjer zvuči pomalo paradoksalno. Jer da budali nema savjeta, jer ga neće ni poslušati. Da on već unaprijed mora biti mudar, znači svjestan da je svijet takav, da on ne može nikad sam imati potpuno istinu i da mora biti otvoren savjetu ljudi u kojem vjeruje, je samo takvog se može savjetovati, znači koji je u startu već mogu. Razmatranje o tim laskavcima i razboritosti savjetnicima, Makiaveli zaključuje ovim riječima. Kaže, stoga zaključuje da dobri savjeti od koga god potekli, moraju biti posljedica vladarine razboritosti, a ne da razboritost vladarova bude posljedica dobrih savjeta. Znači, nikakav savjet od budale neće napraviti razumnog vladara. On već mora biti u startu razuman koji će ono što u okolnosti na mjeri stavište pod šaršu savjeti ljudi koji budu rešeni. Za kraj, kod Makiavelija u vladaru je sve određeno političkom činjenicom, održanju i uspjehu države. Stoga vrijednosti koje se uobičajno smatraju dobrima, kao što su ili dobrota, blagost, održati da, datu riječ, znači sve ovo što su pozitivne vrijednosti i vjerskog i laičkog morala, gube vrijednost ako njihova primjena šteti državi. Pa onda postaju vrline, okrutnost, nemilosrdnost, kršenje dane riječi, beskrupulozna uporaba sile i vremena, kada se promatraju funkcije osvajanja i zadržavanja vlasti. Evo su, stoga je vladaru bolje da ga se pojavio da ga ovdje. Tekst je nastao prije 500 godina, ali kažem, jako je dobro stvari i obrasce promatrati u njihovim temeljima. Nastanka jer se tu puno jasnije vide neke stvari nego kasnije kada je sve to skupa nekako malo učinikano za malo slično. Toga smatram da je Makiavelijev vladar nužnošti za svakoga koga zanima i današnja politika, tehnika, vlada i manipulacije i ko želi malo bolje pojmiti svijet u kojem živi. Evo, nadam se da nisam bio predug i do sada, možda ću sada stati pa možemo malo prodiskutirati o makiavelizmu, gdje ga vidi. Thank you.
A da se to, da se to, kako bih rekao, samo pokazuje ili maskira na drugačije načine, da li to završava kao partitokracija danas što vidimo u Evropi, pa čak i vreme apsolutističkih vladara, oni silno ovisi o ovom svom užem prostom krugu, zato Makiaveli posebnu pozornost posvećuje tome izboru suradnika, odnosu prema svojim ministrima, kako ih zadržati uza se i slično. To je pitanje koliko je, postoji neka opća ljudska priroda, poznatljiva neovisno o povijesnom trenutku i kontekstu i koliko je ona nepromjenjiva, a koliko se stvari mijenjaju, kažem, ovisno o trenutku i prije svega tehničkom, tehnološkom kontekstu. Velika, po meni najveća razlika, to je nešto što se dramatično i događa zadnjih desetljeća, su mediji. Čak i unutar toj medijalizacije politike se stvar stalno mijenja. Sam mislio sam dosta o tome, Berlusconi, koji potpuno makijavelistički postupa, on je shvatio tu snagu oružja, ovo što je za Cezara Borđu bila vojska, vlastita vojska, za Berlusconi je skočio privatne televizije, on je od 79. do 83. godine stvorio te svoje kanale, Rete Quattro, kanale Cinque Italia, ono. I sad dok su stari političari tupili u idejama sa zamisli Cvikeraši, profesor jedan demokršćan, oni sad oni raspravili, oni na tim svojim televizijama davao slik uspjeha, Sise, Guzice, Milan, tad su igrali u Nizozemci, Unit, Rajkart, Van Basten, malo stariji se sjećaju. On znači prepoznaje moć novog oružja i tim novim oružjem je potpuno protiv. Danas je oružje i unutar medija drugačije se promijenio u mediju više, nije dovoljna televizija, nego se već u ulogu igra internet i društvene mreže, recimo to je Beppe Grillo, novi populizam iskoristio u Italiji. Ja sam negdje na sredini, znači ne smatram kao bi da se ništa ne može naučiti od prošlosti, jer je svako vrijeme nosi svoje kontekste drugačiji, ali isto tako naravno ne smatram da se recepti stari 500 godina mogu primijeniti izravno samo copy paste u današnji kontekst, nego treba vidjeti tu što je dio opće ljudske prirode, ako dijelimo njegovo uvjerenje da su ljudi po prirodi zli, a to nije samo njegovo uvjerenje, tako stavište imamo i ako hoćete u kršćanstvu, čovjek je rođen sa istočnim grijehom, on je sklon zlu, ali ga Božje spasenje, ga intervencija Božja u povijesti i Kristova smrt slučega i skutlje. S druge strane imamo ovo prosvjetiteljsko vjerovanje koje je dominantno recimo danas ono nešto što u krajnosti ide u sekularni fundamentalizam. A to je da je čovjek super, da su svi ljudi u biti divni krasni, samo nas maltretiraju ova država, religija i ostalo, da to roditelji, pa se roditelji tako ne stari, da to sve treba maknuti, pusti čovjeka slobodno da djeluje na ovom tržištu, bilo to tržište seksualnosti, vrijednosti, ekonomske i ostalo, pa će sve biti divno krasno. Naravno da nije tako, to vam je ko se odgoje djece, najlakše djetetu sve zabraniti ili sve pustiti. Pravi odgoj je uvijek u sredini i vodi računa o kontekstu i o situaciji. Znači, ja bih rekao da je tu istina negdje između. Mislim da od Makiavelija se jako puno može naučiti u smislu ove analize tehnologije vladanja, ali da je tu nužan interpretativni napor koji će voditi računa o specifično društvenom, političkom i tehnološkom kontekstu, vraćam se na priču o medijima koji se nužno da reflektira na politički odnos. Evo, naprosto da prevedemo neke pojmove umjesto vojska, oružje, govoriti medije i financije, mislim da se tu ima i nada na što je nešto. Resta. Jedan pitanje, zapravo ono pitanje, druga sreća je
strahu rezanja, ako mi poređu, ne znam, sa gangrenom i on, da treba rezanje trake na osnovne postupke, da se zapravo svi, naravno ima Rousseau koji govori o dobrom divljaku, to je jedna idealna abstraktna konstrukcija, jer ne radi sad o tome da je on to daje jednom prismodobu, kao što možemo na taj način prismodobu tumačiti činjenicu da Adam i Eva žive u rajskom vrtu, nisu morali raditi, nije bilo zla, međutim trenutak jedine sa spoznaje drveta dobra i zla, i grijeh dovodi do izgleda. I ta neka kalinka je u startu čovjeku koja dovodi do sukoba. Osobno bih rekao da ovisi koliko ljudi na kakvom teritoriju su dobro jezni. Sasvim je druga stvar, jer imate, ne znam, u Norveškoj koliko 5 milijuna ljudi na onoliki prostor, onakva nafta, priroda, bogatstva, ili ste u jednom prenaseljenom slamu Buenos Airesa ili znači, mislim da o tome je li čovjek dobar ili zao prema drugom čovjeku, on si koliko je prostora i resursa ima, negdje istina negdje po sredini. Ova Rousseauva priča o dobrom divljaku je, kažem, jedna teorijska iskazna konstrukcija. Nije on mislio da su sad ljudi živjeli i brali plodove svega bilo dobro, onda se neko dosjetio, pa koga bih ja ograditi ovo drvo, pa reći ovo je moje privatno vlasništvo, a onda su, kažem, Rousseau krivio vidu i tu su stvarno povjerovali da to nije svačije nego je njegovo. Naravno, to je konstrukcija jednog mitskog početka, ali koja služi za objašnjavanje stvari u zajednici. Ne znam, kažem, moje nekako stavište da istina po sredini. Nisam sklon potrebnom konzervativizmu i autoritarnosti u smislu ljudi su nikakvi ovakvi onakvi, treba ih tlačiti, treba ih prisutiti ograničiti slobode, ali isto tako mislim da je priča o apsolutnoj slobodi i anarhiji prelako. A ovaj drugi dio što se tiče novih koncentracija, znači mislim... Ono što se dogodilo, zameci toga su već u kasnom srednjem vijeku početku bankarstva, inače do tada su ove gospodarske djelatnosti financijske bile prestrašne. Moć su imali, imalo plemstvo feudalci, ovi koji su imali vojsku bavili se vojnim stvarima, dok je ova situacija oko gospodarstva i love bila prezirana, vi znate da je kršćanama bilo zabranjeno u srednjem vijeku baviti se uopće novčarskim poslovima. No kasnije, kada dolazi do prve akumulacije kapitala, to je sad dug proces oko 1000. godine, da ne ide u to gdje se pojavili, nije dugo bilo velikih prilika nepogoda, poplava i slično i kuga, stvorili su neki poljoprivredni viškovi pa se nose na tržnice u starim već propalim srednjim vijeku antičkim gradovima, pa se tamo trguje, pa se razmjenjuje, pa gdje se trguje treba nešto i zapisati, pa se javlja potreba opet za odgovorima, pa se otvara 1088. prvo sveučilište u Bologni, jer trebaš imati pravnika, gdje trgujaš, pa treba malo osnove matematike, pa se javlja potreba za školstvom. Sad je razlog ide na zapad, u jednom trenutku dovodi i do obrata, a to je da ovaj dotada prezirni sektor gospodarstva postaje dominantan, jer o čemu mi svjedočimo već odavno, na zapadu je da je sfera ekonomije progutala sferu politike. I da je u biti vrlo često se politička klasa čini kao paravan, a da su bitne odluke se donose u sektoru ekonomije i financija. To je ono što vidimo i toliko je danas teže proniknuti iza ove kulise u taj prostor prave moći. Kažem, činjenica je danas i ono što je odlika postindustrijskog i postmodernog društva je to, kaže ponovno da je sfera ekonomije progutala sferu politike. Ali to opet onda javlja potrebu drugačije strategije i otpora, evo neko u smislu borbe za javno stvari i opće dobro, koja se neće dati zavarati ovom ideološkom maglom na površini, nego koja će ciljati tamo gdje moć jeste, a to je danas ekonomija, što još je ne ekonomija, nego je ovdje financija. Recite. Povijest je bila nepravedna prema
Čezaru Borči, kojeg on uzma zidavnog vladara ili promatrao ga samo kao neko utjerane na nasilnika okrutnika, i kasne istraživanja su pokazala u Romanji, tamo gdje je Čezare Borči uspio stvoriti svoju vlast, da je Miti uspostavio jednu državu koju se znao redi zakoni, gdje su ljudi bili manje izloženi tiraniji ovih nižih feudalaca i zakona. Tako da Machiavelli nije imao odrešene ruke, nije bio apsolutni vladar pa da je mogao to provoditi u potpunosti, ali kažem, nije ostalo to njegovo djelovanje, barem nemamo ništa dokumentirano, bilo kakve machiavellističke operativne u smislu izravno tom postupke. Machiavelli nije, Principe vladar nije njegov cijeli opus, on ima i druga politička djela koja su ponešto drugačija i gdje više stvori republikanizmu i republikanskoj vladi, vladarine većine, nego ovoj tiranskoj. Neki su interpretirali ovo djelo i kao pokušaj biti da se samo ubliže Medićima ponovo, pa da je zato ovdje možda mimo svojih uvjerenja malo previše bacio karte na tu figuru i da jednom moći su vladara. Ali, kažem, nema nikakve biografske potrebe da bi on postupao machiavellistički u to vrijeme dok ima određenu političku moć. Ne bi to nazvao feudalizam, to je renesansa, to je veća vrijeme. Bio je manje izložen, bio samovoljni i tirani i ovih sitnih igrača. Recimo da je to ovako, kao da sad uzmite da su ovdje potpuna anarhija, da svaki župan tretira u svojoj županiji kako hoće i sad dođe jedan Borđa, malo tu ko slučaj potruje i riješi, a onda uvede pravdu, on je taj glavni i ovi vas ne smije dolazi u županiji gdje bi uopće ti plaće. Studenti mogu to kupiti. Presko, slobodno. Može se, svakako se... Gledano biografski, poticaj za pisanje djela, može se svakako objasniti političkom administracijom i o to i negdje. Ali nije to dovoljno biografska kritika. Jer on to napisao Vladimir Vučić Glave, to je potpuno nevažno. I ulazimo od samog djela. I gledamo da li kao u prirodnoj znanosti, zašto je to utemeljenje zato što jasno govorim, ako činite potez A, ako vodu zagrijavaš, onda ključi. Znači, ako nepopularne mjere provodiš brzo i odjedno, a mrkvice i ove fine stvari daješ pomalo, povećat će se naklonost naroda, to je puno bolje nego otezati sa ovim rezultatima mrcvarima kroz dvije godine smjerama štete, a ne odjedno, a dobročinstva činite odjedno. Znači, o tome riječ, da li ti ta tehnologija koja je opisana u dijelu, da li to stoji ili ne stoji u političkoj praksi, a gledano sad teorijski je nevažno koji je bio njegov poticaj za sve. A ja sam tu B1, sad će predavanje... Resti, uzmajte riječ. Ja vam pusti nas, da smo kušali vlada. Ne, ne. Ja sam sad izgleda za 60 minuta. Ja sam to vezmo za to. Ajmo sad razmišljati, postoje imaju neki ljudi i u 20. stoljeću za koje se otvrđuju da su nedemokratični, da su ovakvi, da su onakvi, ali koji su dobili red, znači da je gol vlada na napetu Francusku, poslije drugog svjetskog vremena. Neki će reći, evo, hvale, ja ne poznajem ovo stanje, tamo Hugo Chavez, da je ono kao nacionalizirao, da je on narod omogućio besplatno školovanje, zdravstvo, ono tako, prvo sam skeptičan prema toj kvalifikaciji Chaveza, kaže mi upoznaje dobru situaciju, ali teoretski mi je sasvim razumljivo da neko može vladati machiavellistički, ali da njegove posljedice dugoročno budu pozitivne po širu zajednicu. Što naravno ne smije postati opravdanje sad za tu vrstu tiranije, pogotovo vrijeme kad imamo tradiciju i baš mjene demokratske kulture i kada su nam razumljivo moralno neke stvari propisane ne prihvatiti u našem kontekstu. Ne mogu pobjeći od osjećaja da je idealno se država machiavellizma
kitelji nacionalno-socijalizam. E sad moje pitanje, pošto su doživjeli potpuni kolaps i poraz, je li se on zapravo u jednom trenutku počeo više osamati na lava nego na misicu, ili je makiavelizam zapravo jedna klimava, kako bi rekao, teorija, ono se nazvali empirijska filozofija koju je razmišljala. Ja sam mišljala pošto, evo sad pokušavam brzo razmišljati. Puno više se držao Stalin jer je bio učinkovitiji. Hitler i nacizam su bili iracionalni. Tu postoji jedna iracionalna nota, recimo, ja ne vidim po čemu je njemu bilo racionalno uništenje židovskog naroda. Mogao je vojno osvojiti ovaj dio Europe, uzeo je Francusku, uzeo je sve, ili zašto je morao zaraditi sa Sovjetskim savezom? Znači, njega je, to je pitanje krivih savjetnika, on je bio izgubio bio sa stvarnošću, vjerovao je u povijesnu misiju Trećeg Rajha, zanimljivo je kod Hitlera to bogatstvo, jer to je u biti on obnavlja tu neku germansku bogatsku mitologiju. I on je jednu toliko povjerovao da on može sad, kao što je uzeo zapad Europu, da su vidi Sovjetski savez. Tako da rekao bih da je Hitler loš makiavelist. Iracionalan. A ne znam sad, nije dovoljna samo beskrupuloznost i skrupuloznost zločinu da bi se nekoga karakteriziralo makiavelistom u smislu stvarno makiaveli, ono što makiaveli piše. U ostalom pokazuje to da je problem. Idealan makiavelist je onaj koji je uzeo vlast, proširio je i koji je zadržao do kraja života. To u smislu stanje mogu što je vodi cilj. Hvala. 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 Meni bi bio nedostatak nasljednika. I sad, kako on promatruje na taj problem? Jer kad taj vladar je dobar, tako reći, dugoročno sve da vlada, ali nakon njega ostaje praznina, kako on na to gleda? Ovako, kratko se toga dotiče, on u početku samog vladara, inače knjiga je kratka, nemoj se popasti u hrvatskom izdanju, uzmite pročitanje. On kaže da se vlada ne dijeli na principate, to prevodimo kao monarhije i republike, da se monarhije dijele na nove i nasljeđeni. Vrlo kratko se dotiče nasljeđenih, više se bavi ovim novima. On misli da je ove nasljeđene, ljudi koji su navikli na određenu vladavinu, da je to lakše zadržati. Već umora. Tako da se nije se posebno bavio tim pitanjem, nego se više fokusirao na teži problem. A to je sad tu dođe neko, nametne se zauzme vlast, kako će se održati puno više u to vrijeme, jer gdje ste većinom imali nasljeđene vlasti u tim kneževinama, su se ljudi lakše mirili s tim da će u sin starog vladara biti vladar. To je bilo manje problema nego da će se neko novina. Znači, spominje te nasljeđene vladavine, ali ne razrađuje dodatno jer ne smatra da je puno teže i da više savjeta treba ovdje koji uzemo vlast na novu. Ali to je vrlo zanimljivo pitanje političkih elita. Imate u Kini sad, jako važna ova stvar u Kini, imate sad osobu koja će 10 godina vladati državom partijom vojskom, koja je, nazivaju ga Crvenim Kraljevićem, čiji otac bio iz užeg kruga Mao Zedonga. Tako da, iako se ne nasljeđuje kao prije loza po vučkoj liniji, ako vi analizirate političke elite, vidite da se od dosti godina. Pogledajte Hrvatsko. Ja sam recimo iznenadio, nisam to prije znao, otac Ante Todorića, da je bio jedan od glavnijih ljudi tamo u poljoprivrednoj komori Komunističke partije Jugoslavije, kao se to već zvali. Malo je ljudi, potpuno novi koji padaju s nebom, uglavnom je to, perpetuiraju se političke elite i nas. Javlja se, problem je sljedeće, vrlo suptilno to, osim ovih savjetnika što sam stigao spomenuti, važno je kako imati kvalitetne suradnike, a opet kako spriječiti to da ga oni ne smrznu, da nisu dovoljno jaki. To je sad jedna suptilna razrada, mora im davati stalno nekakve privilegije da bi ih držao uza se, da bi na taj način dobivali više privilegija nego što bi riskirali da sami preuzmu. Može biti nešto vezano za modernu hrvatsku politiku. Znači, mi smo, čujete ovo? Čujete. Znači, problem je sljedeći da je da trenutno uopće ne bi teo šla politička u hrvatsku kružu. I po meni zbog toga dolazi, to je dvije stvari su povezane. Broj jedan, da ljudi proizlaze iz strana u kojima vidimo da se samo skuplja, a de facto ovo što mislim. Kako su to ljudi sa kakvim moralnim načinima koji potpuno dolaze u vlast i nakon toga svako od tih vlasti izdava u državu. De facto i nakon toga iza svakog od naših premijera, visokih dužnosnika, ostaje nekakva ljaga i
teško je naravno između 100 ljudi možda pokotiti jednog koji vrijedi jer svi maskiraju jako dobro sebe i sad smo u problemima i ljudi se sve manje u biti se više interesiraju za politiku i u problemu nas jer nemamo nikakvu ideju hoće nas, šta će nam praviti. Pa ovako, ja smatram da se svi slobodni trebaju baviti politikom, baviti se politikom ne znači samo od stranke se angažirati. Ovo sad mi što radimo je bavljenje politikom u smislu političke kulture, evo ja sam nastao izdjeti neke osnove temeljnog dijela s kojim je pjesmo da započinje filozofija politike. Politika je malo javni stvari, da sad ne ponavljam opća mjesta, da ova večka riječ i dio nije dio, da se označava osoba koja je zatvorena u privatnu sferu, ne bavi se javnim stvarima i pušta da mu drugi kroje svijet u kojem će živjeti, to su idioti. Na neki način smo svi mi idiotizirani, i ono što vidim kao problem je da je naša politička javnost silno zapuštena. Da je ovdje potreban jedan dugogodišnji rad na stvaranju kvalitetnije političke javnosti. To vam je kao zemlja koju morate uzorati, da gnojiti, maknuti korov, da bi nešto trajno kvalitetno niklo. Meni se čini, ne znam, čak i kad bi savršeno dobili sada neku osobu ili političku opciju, uz ovakvu javnost da bi se srednjoročno i to korumpiralo i pokvarilo. Pa ne znam, imam jedan primjer koliko je niska ta politička kultura i kratko pamćenje javnosti vi ste imali. Ja sam javno govorio tad prije u Sundenu, mislim, peti dan, leti pun avion hrvatskih političara i gospodarstvenika u Katar. Ne se sjećam da je učin. Onda su i predsjednik Republike, Čačić tad, Vafa Jove gospodarstva, potpredsjednik vlade, 5-6 ministara, 100 gospodarstva idu u Katar. Veli piše o tome, imaš moći avion nade, dolaze sad sile, investicije i tako dalje. Ja sam tada na televiziji rekao kako mu se čini da toga neće biti ništa, je to možda sam jučio javnosti da se kao evo nešto ozbiljno radi na privlačenje investicija i rekao sam da će na proljeće podsjetiti javnost ako bude još imao priliku na televiziji, a šta je s onim katarskim silnim investicijama? Evo danas ću vam reći, podvucite crtu, zero, nula, nijedan ugovor nije potpisan nikakav posao. Ali nevjerojatno koliko su ljudi kod nas kratkog pamćenja. To je zato što je javnost navikla gutati bilo što, ali koliko je važan, važni su i ti glasovi u javnosti koji će ljude podsjećati na neke stvari. Vidim, znači, kao problem nama se otprilike stranke i politička klasa nam je onakva kakav je narod, narod je onakva kakvi su mediji, mediji su onakva kakva je politička klasa i sad se to čini kao jedan začarani krug koji je na dugo nikako da se izdigne. Ali ja baš mislim treća točka tog trokuta, ajde, ovo što su mediji, što je javnost, da je to nešto što može kvalitativno lagano podizati tu razinu svijesti i birača, pa će onda i političari se dva put zamisliti prije što prodaju tako u paklisu. Evo ti imate katarske mali i ostalo. Ali to je jedan vrlo dugoročan i težak proces sazrijevanja javnosti i stvaranja prave političke kulture i evo tu smo svi pozvani. Ima li jedna država koja je motivirala u obrazovanje, mislim da nije sve preko medija i preko sensacionalizacije? Ima, ja sam u Italiji maturirao, oni imaju nešto edukacijalni činika se to zvala, gdje se uči što je ustav, što su zakoni, što je politika, što je konsensus i tako. Mislim da bi to... Na koji način razmatrati politička događanja, na koji način proučavati? Ja mislim da bi to trebalo svakav uvijesni sustav školovanja, mislim da bi to bilo idealno, to je osobno mišljenje, možda dva završena razreda srednje škole, gdje bi se ljudi politički obisveli u smislu da usvoje taj osnovni kategorijalni aparat, da im se potakne malo ta strast za javne stvari. Kako ne postoji šta je trenutno u hrvatskom školstvu, politika i gospodarstva u sljedeći način? Postoji. I samo da kažemo malo prije što ste rekli o ovom Kataru. Mislim da nije baš u redu da tako govorite o tome ako niste sigurni. Moja mama je da radi u jednoj izvozničkoj firmi i s tim nekim čudnim zemljama se dosta postoji. Ja to ne tvrdim, gledajte. Katar je zemlja koja silno investira, ali vi morate doći ozbiljni pripremljeni s konkretnim stvarima. Naša politička, gospodarska elita je
tom trenutku iskoristila Katar, koji je jako skromno. Javite se, organizirat će gospodarski forum, primiti, saslušati i investirat će gdje vide pravo stvar. Oni su to iskoristili za mazanje oči. I to je to što je sad postala publika u širem području. Evo primjer, prošlu subotu je bio u Zagrebu moj kolega s beogradske italijanistike, Saša Leni. I ja ga pitam kako je tamo kod vas stanje u Srbiji, on kaže, ma ništa se ne događa, nema investicija. Maš oči kaže, zadnjih dana televizija samo prikazuje nekoliko katarskih investitora koji hode u Beograd i govore da će kupiti crvenu zvezdu, ko pari seže nešto skupno i ostalo. Ja se nasmijem, kažem, ali znaš da su naši išli u Katar, puna bilo. Dođem doma, odem internetske portale, vidim vijest iz BiH, ministar vanjskih poslova Zlatko Mahmuđa i 50 privrednika, ali ono otišli u Katar na prodaje svijest, Katar postoji Hercega. Znači, narušili su da se može mazati javnost i oči, malo nešto pričao oko Katara, jer ljudi su jako, kažem, skolji razvijali gospodarski forum i primiti i to razgovarati kad vide da je to sve šuplja priča, da im ne nudite nikakve konkretne planove, programe i to, normalno da neće investirati. Evo, prošla su 4 mjeseca, nije ništa. Išlo je 100 ljudi, mislite da ti svi direktori imaju vremena na bacanje, da nisu bar nekakve piceke i mrtvice prodali, da mi je. Definitivno ništa. Pratim ove biznis portale i banka i sve ostalo razgovaram s ekonomistima, ništa. Daj Bože da budem u krivu, ali za sada 4 mjeseca nakon odlaska ništa, nijedan posao nije slobodan. Još samo jedno morat ću ići, žena mi je rekla do 20. A to vam je kog Machiavelli vlada. Dva pitanja vezano najviše u vaše javne govore gdje se spominje Pa to je jedno,
stoji činjenica, zašto nisu oglašavali ranije, mi znamo da se nekako makijavelistički da se potplaćivalo i pasiviziralo braniteljska populacija davanjem raznih funkcija, mjesta i ostalo u tim čelicima, tako da se to državo približeno, ali kaže, sve to utječe i na činjenicu hoće li njihov vlast danas imati političku težinu ili neće. Tako da njihovo da se ne oglase, a isto tako od javnosti je to da kažu gdje ste bili do sad, bili super je to što govorite, vjerujem, to je sve dio, kažem, legitimne demokratske političke. Eto, zahvaljujem svima.